O epidemiološkoj situaciji u Hrvatskoj i pojavi nove omikron varijante razgovaram s doktorom Miroslavom Venusom, epidemiologom, predsjednikom Hrvatskog epidemiološkog društva i ravnateljem Županijskog zavoda za javno zdravstvo Virovitičko-podravske županije. Doktore Venus, dobar vam dan. Dobar dan i vama i zahvaljujem na pozivu. Što vi smatrate, ima li u Hrvatskoj puno više slučajeva omikrona nego što ih je do sad potvrđeno? Pa realno je očekivati da ih vjerojatno ima, s obzirom da generalno znamo da bogatije zemlje više sekvenciraju, pa onda više i mogu pronaći, a jednako tako i pretpostavljam da u nekim udaljenijim krajevima Republike Hrvatske, znači ne u gradovima tipa Zagreb ili neki drugi veliki gradovi, možda ima koji slučaj, a da iz određenog razloga nije detektiran, bilo da se možda osoba nije ni javila na testiranje ili možda da iz nekog drugog razloga to nije ustanovljeno. Naime, ako ćemo se orijentirati i referirati na ove neke pokazatelje i podatke kojima raspolažemo, a koji su uvjetni, znači ne možemo još sa 100% sigurnošću tvrditi, ali neki izvori tvrde po toj takozvanoj blažoj kliničkoj slici, onda je možda i moguće, jel, da neko ko ima blažu kliničku sliku bude neprepoznat, jer se možda niti ne javi liječniku ako to nije nešto što zahtjeva možda nekakvu terapiju, hospitalizaciju i slično. Dakle, teoretski je moguće. Smatrate li da bi trebali više sekvencionirati, odnosno koliko se zapravo uzoraka šalje na sekvencioniranje kako bi se doista utvrdilo je li riječ o omikronu? Pa rekao sam, dakle, što se više istražuje, kao inače u životu, više se približava pravoj istini. Sve to otkriti, sekvencirati, mislim da je praktički nemoguće, a u svakom slučaju šalju se uzorci praktički svakodnevno u Zagreb, U bar mi šaljemo. kojem postotku recimo šaljete, koji posto Mi uzoraka? recimo pošaljemo iz mog zavoda barem jedanput tjedno ili po potrebi i više, i to pozitivne slučajeve, posebno sad u ovo zadnje vrijeme nekih možda nekoliko dana, kad se ukupan broj pozitivnih na svu sreću smanjio. Inače se prije slalo, kad je bio ogroman velik broj, dakle uz podatke epidemiološke o nekim sumnjivim, dakle mogućim potencijalnim slučajevima, jer nije naravno isto netko ko je pozitivan ako nije imao nikakav kontakt ni sa kim izvana, a on sam također nije bio i nije putovao. Dakle, naravno, što bi više sekvencirali, to bi više i otkrivali, to je jasno. Je li po vašem mišljenju moguće uopće obuzdati omikron ili smo sasvim sigurno na početku novog petog vala? Pa mislim da kod nas još taj val u tom smislu kako ga mi doživljavamo nije nastupio i vjerujem da ćemo imati možda neku kratku fazu kad će se, kao što sad pokazuju podaci, delta smirivati, a da omikron još ne nahrupi baš u onoj punoj silini. I ja vjerujem da će to biti sad preko ovih nadolazećih blagdana i mislim da i drugi kolege koji su javno istupali, otprilike svi nekako pretpostavljaju da bi se to moglo dogoditi tijekom siječnja. Sad opet vraćam se na one početne pozicije i prve podatke koje smo dobili iz Južnoafričke Republike o tome da li je to soj koji izaziva zaista blaže kliničke slike, koliko je to mutirani soj koji je imunoevazivan, dakle zaobilazi slikovito rečeno imunost. Mislim da to još moramo sa velikim oprezom o tome pristupati. Jedino što mislim da se svi slažemo, a to je da je on izrazito, izrazito kontagiozniji, dakle zarazniji i od delta soja, a kamoli od ovih prethodnih.
Koliko je u Hrvatskoj uopće moguće držati epidemiju pod kontrolom, s obzirom da na činjenicu da prema podacima nacionalnog stožera mi svaki dan imamo više zaraženih nego onih koji idu u samoizolaciju, odnosno njihovih kontakata? Dobro, jednim dijelom moram priznati da tu ima obrazloženje zbog toga što prema protokolu prije, dok nije bilo cjepiva, svi kontakti su išli u karantenu, ovisno u trajanju od 14 ili 10 dana kako se to mijenjalo. A sad imamo jednim dijelom dakle, obrazloženje za taj manji broj kontakata, jer oni koji su preboljeli, odnosno oni koji su u potpunosti cijepljeni, su izuzeti od obveze boravka u karanteni, no naravno da nismo ni ja, ni moji kolegice i kolege epidemiolozi naivni, znamo šta nam se događa kad zovemo i kontaktiramo pozitivne osobe, da onda odjednom naglo niko od njih nije imao nijedan kontakt, a onda se recimo dogodi da kroz nekoliko dana vidimo da isto prezime, njih nekoliko su pozitivne na PCR-u. Jel? Dakle, između ostalog i to skraćenje svojedobno sa 14 na 10 dana, kako izolacije oboljelih, tako i karantene, odnosno samo izolacije kontakata, je bio jedan određeni ustupak baš zato da dobimo bolji odgovor, bolji compliance od znači naših sugrađana, pa da nam manje sakrivaju pravu istinu, uvažavajući da nikom se ne ide 2 tjedna ili 10 dana u nekakvu karantenu, a osjeća se zdrav i sposoban ići u život. Tako da to je jedan problem i sigurno taj broj potencijalno bi trebao biti sigurno veći. E sad, koliko bi on trebao biti veći, to je ono siva zona, jako teško je procijeniti. Profesore, neki znanstvenici i stručnjaci preporučuju uzimanje treće doze, odnosno boostera, već 3 mjeseca nakon primanja druge doze. Što vi mislite o tome? Što biste vi ljudima preporučili kada da uzmu booster? Ja ne da bi im preporučio, ja im i preporučam. Dakle, gotovo svakodnevno, s obzirom da cijepim praktički svaki dan, ne baš svaki, ali gotovo svaki, i često puta me ljudi kontaktiraju i veliki sam pristalica booster doze sa što je moguće kraćim rasponom, odnosno odmakom od druge doze, i pozdravljam i svjetsku zdravstvenu odluku i svjetske zdravstvene ili preporuku i CDC-a da se booster doza može dati već nakon, znači, 3 do 6 mjeseci od zadnje primljene doze, posebno u svjetlu ovog omikron soja, gdje vidimo da je izrazito velika razlika da li je osoba primila 2 doze, znači ajmo reći uvjetno primo vakcinaciju, i dodatnu booster dozu, gdje sa boosteriranjem, što i samo ime govori, se ta imunost drastično penje po nekim istraživanjima sa nekih 20-30% nakon 2 doze na nekih 70-80% kad osoba primi booster. Još jedna stvar koju ja često ističem, recimo neki epidemiolozi u Americi, s Harvarda, čak zastupaju tezu da bi trebalo promijeniti definiciju primo vakcinacije, pa da po uzoru na neke druge bolesti i neka druga cjepiva koja se u smislu primarnog cijepljenja daju u više doza, uključujući 3 doze, pa prema tim uglednim epidemiolozima bi primarno cijepljenje trebalo obuhvaćati 3, a ne 2 doze, pa tek onda razmišljati i govoriti o dodatnom docijepljenju, odnosno boosteriranju sa nekom hipotetskom 4. dozom. Mislim da smo možda i na tom putu. Znamo da farmaceutska industrija već radi na novom cjepivu koje će biti prilagođeno omikron varijanti. Hoće li po vašem mišljenju oni koji sada dobivaju boosteri i cijepe se po 3. puta, moći za nekoliko mjeseci u proljeće primiti tu 4. dozu prilagođenu omikronu? Zašto ne? Ja sam, recimo, evo, najbolje ću navesti na svom primjeru. Ja sam procijepljen sa 2 doze Pfizera, među prvima u Hrvatskoj, još tamo 27.
prosinca prošle godine kad je krenulo sa prvim cijepljenjima i kad je ono prvo cjepivo došlo, iz određenih razloga kao predsjednik Hrvatskog epidemiološkog društva, kao epidemiolog, ravnatelj županijskog lokalnog zavoda, sam se cijepio prvi na županiji sa tom prvom dozom i onda sredinom prvog mjeseca ove godine sa drugom dozom. I također me je malo zagolicalo to da li će se i kad proizvesti to redizajnirano cjepivo koje bi u sebi sadržavalo antigene na postojeće predominantne sojeve, nešto poput gripe, kako se cijepimo, jel? Dakle, svaku sezonu cjepivom protiv gripe, koja je to cjepivo za tu sezonu prilagođena temeljem iskustava koji sojevi gripe, tipovi, podtipovi gripe predominiraju. Po uzoru na to, ja sam očekivao da će možda doći to redizajnirano cjepivo sa antigenima na deltu i slično. Međutim, kad se vidjelo da to ipak još uvijek nije na tržištu, a s druge strane krenulo je jako sa tom tada još uvijek važećim delta sojem osjetno velik broj oboljelih, nisam onda želio riskirati i boosterirao sam se, s tim da sam se boosterirao sa pola doze Moderne. Dakle, primijenio sam taj mix and match, kako kažu, ili miješanje cjepiva, s obzirom da su istraživanja pokazala da nakon recimo dva primljena Pfizera se možete i poželjno je i prihvatljivo docijepiti se, boosterirati sa pola Moderne, odnosno nakon dvije doze Moderne da se cijepite sa Pfizerom. I ja to i preporučam mojim pacijentima, osobama koji me pitaju i koji dođu na cijepljenje. I ne vidim nijedan razlog zašto bi se ja osobno, a vjerojatno i onda ću preporučiti to i drugima, možda negdje tamo na proljeće, drugi, treći mjesec, ako se pojavi to redizajnirano cjepivo sa antigenima na tad dominantnu vrstu, odnosno soj, i pod uvjetom, naravno, ako ta bolest i dalje bude ovako žestoka sa, nažalost, i smrtnim ishodima. Ne vidim apsolutno nijedan razlog da se ne docijepim sa tom, uvjetno rečeno, četvrtom dozom. Što biste preporučili onima koji su preboljeli COVID i time stekli određenu dozu imuniteta? Trebaju li se oni u ovom trenu cijepiti? Da. Znači, vidi se da i imunost stečena preboljenjem, na kraju krajeva, koliko god to bila birokratska odluka, ali i Europska komisija digitalnu COVID potvrdu daje 6 mjeseci po preboljenju, jer su određena iskustva pokazala da nakon 6 mjeseci drastično pada zaštita preboljenjem. Naravno da je tu uvijek neko ko može ići kontraargumentom pa spomenuti određenu staničnu imunost i slično. Sve to stoji, ali je nedovoljno još uvijek istraženo i mislim da u ovoj situaciji netko ko je prebolio, a da mu je prošlo 6 mjeseci ili više, nema šta razmišljati uopće, definitivno se treba docijepiti, odnosno procijepiti, tim prije što su u velikoj većini to ljudi koji su preboljeli, kad je bio na snazi onaj originalni wuhanski soj ili eventualno kentski, znači onaj alfa. Naravno, opet, netko koji ima drugačije mišljenje reći će pa to je isti virus, i je, isti je virus, ali ipak ne u potpunosti isti. Znači sve ove mutacije, posebno ovo za Omikron, ili neki 50-ak i slično mutacija, koliko se dogodilo, sigurno su ga na neki način promijenili, pa ta nekakva uvjetno rečeno križna imunost postoji definitivno, ali pitanje je koliko je ona kvalitetna i koliko ona dugo traje. Dakle, da, netko ko je prebolio, ja mu apsolutno savjetujem da se cijepi. U zadnje vrijeme imamo i sve više primjera ljudi koji su cijepljeni s dvije doze, ali su se svejedno zarazili i preboljeli COVID najčešće sa blažim simptomima. Trebaju li oni primiti booster? Pa da, dakle, ovo ste upravo rekli. Naglasak na ovom svemu je da su velika većina njih se zarazili, a jedan dio se i razbolio. Ali to su bili uglavnom u velikom ogromnom broju slučajeva ljudi koji su imali blaže izražene kliničke slike. I opet se vraćamo na cijeli početak priče i početak cijepljenja, kad, ja to često znam reći, su neki krivo shvatili da kad dođe cjepivo, svi smo rekli jedva čekamo da dođe cjepivo, to je svjetlo na kraju tunela, slikovito i slično,
da će onda to biti čarobni štapić, jer ja se cijepim i zaštićen sam od svega, nažalost, život je nešto drugo, ali ono što je ključno, ne bi se cjepivo ni proizvodilo da ta bolest ne ubije. Dakle, i zato smo se najviše cijepili da zaštitimo sebe, da ne završimo na respiratoru, na intenzivnoj njezi, da ne umremo, a uz to smo se i zaštitili po onom sloganu, jel, da zaštitimo i nekog drugog oko sebe. Tu se mislilo i prvenstveno možda i medicinskim rječnikom na one koji bi se htjeli cijepiti i žele se cijepiti, ali možda imaju neku medicinsku kontraindikaciju pa se zbog tog ne mogu cijepiti, da na taj način zaštitimo i njih. E sad, s obzirom da cijepivo vidjelo se ne štiti u potpunosti, kao što ni jedno cijepivo ne štiti u potpunosti, vidjelo se, jel, da ipak nakon posebnog odmaka i proteka vremena od zadnje primljene doze dolazi do pada imuniteta i mogućnosti posljedičnog zaražavanja, a opet, dakle, sa vrlo blagim kliničkim slikama. To se najbolje vidi, jel, dakle, kad se gleda omjer cijepljenih i necijepljenih, i oni koji umru, i oni koji završe na respiratoru, dakle, koji završe na hospitalnom liječenju i slično. Znači, trebaju li se oni koji su dva puta cijepljeni i nakon toga preboljeli, trebaju li dobiti svejedno booster? Dakle, za sad to je jedina kategorija prema protokolu i preporuci za koju nije predviđen booster. Znači, neko se je razbolio i nakon tog se je dva puta cijepio. On trenutno nije predviđen za booster. Međutim, opet, ako je prebolio bolest u, recimo, 12. mjesecu prošle godine, pa se je cijepio sa prvom dozom negdje tamo u 4., 5. mjesecu, jer podsjetit ću vas da je svojedobno bilo na snazi da ako se cijepite nakon preboljenja sa jednom dozom u roku od 6, kasnije je to produženo na 8 mjeseci, onda vam je dovoljno za dobivanje COVID potvrde. Jel? Pa dakle, ponavljam, ako ste se razboljeli u 12. hipotetski, pa ste se cijepili tamo u 4., 5. sa prvom, pa u 5., 6. mjesecu sa drugom dozom i prošlo je više od 6 mjeseci ili otprilike sad vam je tu nekih 6 mjeseci, ja bih dobro razmislio i ja osobno bi se dodatno docijepio. Profesore, pitam vas, međutim, za one koji su cijepljeni prvo sa dvije doze i nakon toga su se zarazili, trebaju li oni booster? Sad trenutno ne, ali opet, ako je od zadnjeg kontakta sa virusom, znači od preboljenja nakon dva cijepljenja, prošlo više od 6 mjeseci, e onda opet tu treba razmisliti, jel, da li možda ipak se treba još jednom docijepiti, a s obzirom na situaciju koja će tad vrijediti i koja će vladati epidemiološki, da li će biti situacija kao sad prema smirivanju ili će možda biti situacija pogoršana, a posebice vezano uz ovo vaše jedno od prethodnih pitanja, da li će možda biti redizajnirano cijepivo sa novim spajkovima, sa novim antigenima na tržištu, jel? I ja bi onda dobro razmislio i ja osobno bi se cijepio. Naravno, oni koji još nisu preboljeli, a koji se nisu ni cijepili, njima se u svakom slučaju savjetuje da se cijepe što prije. Apsolutno. Dakle, osobe koje još nisu primile ni jednu dozu, jednako kao i osobe koje su primile dvije doze, a nisu se još boosterirale, ako ulaze u kategoriju, dakle, zbog vremenskog perioda, apsolutno i pozivam da ne čekaju, ali doslovno ni dana, jer ima sve više i više slučajeva kad i moji neki koji me i znaju privatno kažu: mislio sam taman sutra doći po prvu ili po booster dozu, zakasnio sam, pokupio sam virus i razbolio se. Dakle, zaista ne treba, nema razloga ako je netko odlučio cijepiti se, a pozivam stvarno da se dođu cijepiti, da sad čeka, ne znam, da prođu praznici, da uvijek neko ima nekakav, možda i privatni razlog. Zaista nema potrebe čekati, treba doći što prije po prvu, eventualno drugu dozu ako je primljena prva doza i po booster ako ulazi u ovu kategoriju da je najmanje 3 mjeseca prošlo od zadnje primljene doze. Doktore Venus, zanima me vaše mišljenje o cijepljenju najmlađih. Što biste savjetovali roditeljima, trebaju li cijepiti svoju djecu stariju od 5 godina, s obzirom da znamo da su kod djece u pravilu simptomi ipak nešto blaži nego kod odraslih, a isto tako i nove studije pokazuju da je vrlo upitna djelotvornost cjepiva kod djece na omikron varijantu. Što da rade roditelji?
Da, to je jedno od onako najtežih pitanja općenito, s obzirom da naravno svi smo najosjetljiviji na djecu i moram priznati kad god se povede priča o cijepljenju djece, onda uvijek izazove jako, jako burne, uglavnom negativne reakcije onih koji su protivnici cijepljenja. Jedno od ključnih stvari je tu da je cijepljenje dobrovoljno, dakle niko nikoga nikada nije prisiljavao, niti mislim da ni neće, da se djeca moraju cijepiti, dakle apsolutno ne, ali definitivno, nažalost, znamo svi da i među djecom ima kronično bolesnih, dakle sa bolestima koje definitivno zaslužuju da se dobro, dobro razmisli i sigurno te osobe, ta djeca i ti roditelji bi trebali poslušati stav struke i tu djecu procijepiti. A što je s djecom koja su potpuno zdrava? Dakle, unatoč tome što ste spomenuli da neki pokazatelji govore jel, da to nije visoko kvalitetna zaštita, to je još ipak možda i preuranjeno reći s obzirom da je cijepljenje tek počelo. E sad, ona djeca koja su u potpunosti zdrava, prema i preporuci, jel u konačnici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, možda neki od njih, ako su ukućani, znači žive sa nekim od svojih iz kuće, iz istog kućanstva, iz iste obitelji, a da ima neke opet tako te slične bolesti koje su imunosuprimirani i tako dalje i tako dalje. Dakle, i tu bi trebalo razmisliti i cijepiti se. A u potpunosti zdrava djeca koji ne ulaze ni u jednu od tih kategorija, dakle, zaboravljamo ili medijski se najmanje možda govori o takozvanom long covidu ili post covidu. Dakle, dokazano je da i djeca, a i odrasle osobe, unatoč tome što se možda razbole sa blažim kliničkim slikama, ne moraju biti teško oboljeli, ne moraju biti hospitalizirani, također mogu razviti sindrom post-covida ili dugog covida. Dakle, to je moguće i kod djece i onda naravno da tu treba odvagati i odlučiti da li svoje dijete zaštititi, a opet ću spomenuti dakle, da mi imamo kalendar cijepljenja koji je zakonska obveza gdje se djeca već od rođenja iz rodilišta pa kroz predškolsku i određenu dob u školama cijepe sa čitavim nizom obveznog cjepiva. Mi cijepimo i djecu sa nekim neobaveznim cjepivima, ne znam, protiv cjepiva protiv krpeljnog meningoencefalitisa i slično. Dakle, ne vidim zašto se baš toliko digla tolika briga oko cijepljenja djece, uvažavajući, ponovno ponavljam, naravno logično je da smo svi na djecu najosjetljiviji, ali cijepivo ih može samo zaštititi. Doktore Venus, puno vam hvala na razgovor.